A pravi je trenutak da prije noći kazališta odemo na Brač, odnosno u prvo bračko lutkarsko kazalište i vjerojatno jedino naše otočno kazalište te vrste. Osnovala ga je sutivanska volonterska udruga Svijet kao cvijet. Ovo je družina Lutka ne šutka. Malo kazalište, sitni glumci, očekivanja golema. Cijeli će Brač doći vidjeti ježurka i zato se tekst ne smije zaboraviti. Za lijepim domom i sad pa će on moći čitati. I važno je da se lutke, da okrećemo lutku u ritmu pjesme. Jer mi ne govorimo. Brački je lutkarski teatar zamišljen tako da putuje od Selaca do Milne preko Bola i Supetra i da u svakom mjestu djeca na radionicama pripremaju predstavu u kojoj i glume i za nju izrađuju lutke. Lutke slušaju djecu, djeca Barba Zlatka. Današnja djeca zaboravljaju pričat, zaboravljaju se igrat, zaboravljaju zapravo koristiti svoje ruke, fina motorika. Sve kroz lutkarsko kazalište može biti ponovo uzeto i mogu postati gospodari samih sebe na razno razne načine. Premijera Ježurka Ježića utorak je na Međunarodni dan djeteta, na pozornici kojom već caruju djeca i životinje, u Sutivanskom parku prirode.